Dobar dan, poštovani gledatelji. Kako su na lokalnim izborima prošli Hrvatski suverenisti? S kim planiraju surađivati i kakav je njihov odnos s vladajućim HDZ-om? U studiju Večernjeg lista upitat ćemo jednog od čelnika te opcije, gospodina Marijana Pavličeka. Gospodine Pavliček, dobar dan i vama i dobro nam došli. Dobar dan, lijep pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Evo, za početak recite nekakvu ocjenu izbornog rezultata. Jeste li zadovoljni onim što su suverenisti postigli na lokalnim izborima? Sad kako se kaže, nakon lokalnih izbora svi su pobjednici. No, pustimo šalu. U načelu sam osobno zadovoljan jer smo upravo tamo gdje smo očekivali ostvarili izuzetno dobre rezultate. Tu prvenstveno mislim na istočnu Slavoniju, tu mislim na dijelove Dalmacije. Nažalost, bio je nešto loši rezultat u gradu Zagrebu i tu je pred nama dosta posla u budućem razdoblju, s obzirom da nemamo sada jedan duži period nikakve izborne cikluse i očekujemo tu puno veći i bolji rezultat, ali prvenstveno rad na terenu mora biti puno jači. Kad govorite o istočnoj Slavoniji, uz grad Vukovar, u principu čime se tamo možete pohvaliti? Pa je, evo, mi smo u gradu Vukovaru sad već treći mandat u vlasti sa aktualnim gradonačelnikom. Naš je zamjenik gradonačelnika gospodin Filip Sušac. Imamo tamo svoja četiri vijećnika, parlamentarni smo u Vukovarsko-srijemskoj županiji, mislim da smo čak druga politička opcija trenutno po snazi u Vukovarsko-srijemskoj županiji, imamo jednog načelnika, imamo u 12 općina parlamentarni status, u nekoliko općina predsjednika općinskih vijeća, imamo načelnika u najvećoj slavonskoj općini u Sibinju koji je i na ovim izborima pobijedio besprijekorno preko 80% glasova, tako da možemo biti zadovoljni posebice što se tiče rezultata u petoj izbornoj jedinici. U Vukovaru ste na izbore išli s gospodinom Penavom, sami kažete, tamo je kao stranka koja je podržavala gradonačelnika bio i Domovinski pokret, međutim na županijskoj razini Domovinski pokret je podržao Josipa Dabru, vi ste podržali gospodina Kajkića. Je li to donekle zbunilo biračko tijelo na desnici i pomoglo zapravo HDZ-u da se održi s vlastitim županom? Pa gledajte, tu nažalost nije došlo do nekog dogovora između Domovinskog pokreta i nas, Hrvatskih suverenista, oko zajedničkog kandidata. Ulazi sad u prošlost koje su kriv za uvijek dvije strane moraju snositi dijelom i krivnju. Ali jeste pregovarali, dakle, o zajedničkom. Bilo je određenih pregovora, nažalost nismo se uspjeli dogovoriti oko zajedničkog kandidata. Stav Hrvatskih suverenista je da je gospodin Nikola Kajkić bio autohtoni predstavnik ovog desnog biračkog tijela, žrtva samog sustava, čovjek koji je bio prepoznatljiv upravo po jednoj vrlo bitnoj tematici koja se tiče prvenstveno istočne Slavonije, to je pronalazak ratnih zločina osumnjičenih za ratna zlodjela prvenstveno na Ovčari i stoga smo ga mi podržali kao svog kandidata zajedno sa Mostom i imali smo zajedničku listu. I ja sam stvarno zadovoljan sa ostalim rezultatom. Žao mi je što nismo uspjeli ući u drugi krug koji nam je izmaknuo za svega 260 glasova, jer ja vjerujem da bi Nikola Kajkić bio puno ozbiljniji kandidat u drugom krugu, aktualnom, evo sa županu, gospodinu Dekaniću, nego što je to bio kandidat koji je prošao. I vi ste u županijsku skupštinu ušli sa koliko mandata? Pet mandata je ova zajednička koalicijska lista osvojila. Od toga su dva mandata Hrvatskih suverenista, dva mandata Mosta i jedan mandat gospodinu Kajkiću pripada njemu osobno. Hoće li se to održati kao kompaktna skupina, dakle vaša lista nakon izbora? Kad se sad govori o pregovorima, odnosno dogovara se većina u županijskoj skupštini, hoćete li biti u većini? Dakle, tamo je HDZ-ov župan. I hoće li... Dakle, svi oni koji su s vaše liste ušli ili Most ide na svoju stranu, a suverenisti... Ja ovo sad mogu govoriti što se tiče samih suverenista. Znači, vrlo vjerojatno će suverenisti biti dio vladajuće većine. Pregovori su još neki u tijeku. Konstituirajuća skupština bi trebala biti sljedeći četvrtak. Smatramo da u ovom momentu izazivati neke nove izbore bi bilo suludo.
prepoznali smo volju građana koji su dali potporu gospodinu Dekaniću. Razgovarali smo s njim, našli smo određene zajedničke točke koje su nama bitne, prvenstveno što se tiče programa. Tu mislimo povećanje demografskih mjera za obitelje sa troje i više djece, veći iznosi za poticajne mjere za poduzetnike i obrtnike i dati veći naglasak na takozvani kontinentalni turizam. U načelu, evo, pregovori još traju, ali vjerujem da će, što se tiče Hrvatskih suverenista, oni biti dio vladajuće većine. To neće imati veze sa onim što je predstavljao na izborima. Ipak, gospodin Kajkić, i sami ste rekli, on se istaknuo, cijelu je političku karijeru izgradio i prepoznatljivost na nacionalnoj razini na pitanju ratnih zločina. Sad se ipak ide tamo u koaliciju s HDZ-om koji je zapravo po Kajkićevom mišljenju nije napravio dovoljno za procesuiranje. Kako to možete objasniti? Ma reći vam vrlo jednostavno. Znači, lokalna ili regionalna razina politike nije ni blizu ideološki obojana kao što se to radi na državnoj razini. To je definitivno. Mi imamo 555 općina i gradova u Republici Hrvatskoj. Gotovo je nemoguće stvarati većinu kakva je na državnoj razini i kopirati na lokalne ili regionalne razine. To je nemoguća misija i nemoguće je zabraniti ljudima, nisam ja ikad to dozvoljavao, braniti svojim ljudima na terenu s kim mogu stvarati koalicije. Zna se tko su stranke s kojima je jako teško. Prvenstveno tu mislimo na stranke koje imaju manjinski predznak, prvenstveno tu mislim na SDSS, ajmo da budemo konkretni, da je teško, naravno, općenito je totalno drugačiji svjetonazor sa SDP-om i nemoguće, ali sve ove stranke koje imaju neki hrvatski predznak, a na lokalnoj razini gdje se prvenstveno bavimo sa lokalnom tematikom, sa obrtnicima, poduzetnicima, sa komunalnom infrastrukturom, mislim da je suludo braniti pojedincima s kim se smije ili s kim ne smije. Svako zna čak najbolje. Čak i ako je na lokalnoj razini to suradnja sa SDSS-om. Ne, sad sam rekao izjave SDSS-a, znači to je nemoguće. Znači u ovu nigdje koaliciju u Vukovarskoj ne bi bili dobrodošli, je li novu većinu koju stvarate sa... U županijskoj skupštini se većina stvara sa listom gospodina Panenića, sa predstavnicima Hrvatskih suverenista i sa koalicijskom listom koju je predvodio HDZ, znači u toj priči SDSS-a nema. I naš je stav tu bio vrlo jasan, znači mi u većinu gdje će SDSS biti sastavni dio većine ne možemo biti niti bi kad bili. Dobro, što se tiče, samo da završimo još s tim lokalnim slaganjima većine u Vukovaru. Očekujete li da će HDZ, tu je bilo nekakvih spomena, gospodin Penava je rekao da će on razgovarati sa svima, pa i s HDZ-om. Je, točno, mi smo razgovarali. Hoće li oni ući u većinu, hoće li podupirati? To ćemo znati kroz sljedećih nekoliko dana. Evo, to je upravo ovo što sam rekao, znači da je lokalna razina nešto sasvim drugo od državne razine. Mi smo obavili razgovore i sa predstavnicima u gradu Vukovaru, gospodin Penava prvenstveno, i sa predstavnicima HNS-a, s predstavnicima HDZ-a. Mislim da bi se ovih dana trebalo obaviti razgovor i sa predstavnicom nezavisne liste Željko Sabo i vidjet ćemo. Ja vjerujem da ćemo uspjeti stvoriti i konstituirati gradsko vijeće, ako ne na prvoj, onda na drugoj ili trećoj konstituirajućoj sjednici. A ukoliko se pak ne bude moglo, kako gospodin Penava, tako i ja kao čelni čovjek Hrvatske konzervativne stranke, odnosno Hrvatskih suverenista, sam voljan ići ponovno na nove izbore. Dobro, krenimo malo onda i na nacionalnu razinu. Dakle, sve od glasanja o proceduri kojom se treba izabrati novi predsjednik, odnosno predsjednica Vrhovnog suda, kuloari spominju da su suverenisti, koji, dakle, vi u Saboru imate 4 mandata, potencijalni partner HDZ-u ako im zatreba za većinu. Ko to kaže? Dakle, vrlo često se čuje, da iz mnogih stranaka. Nagađa se dakle o tome. Pustimo selo neka priča. Dobro, pa je li postoji nekakva šansa? Dakle, gledajte, kad se... ovako, znači što se tiče Zlate Đurđević, mi je podržati nećemo. Ne zato što to želi ili ne želi podržati HDZ, nego zato što smatram da ona predstavnik jednog lijevo-liberalnog svjetonazora, ne ulazeći u njenu stručnost, znamo njen stav oko HOS-a, znamo njen stav oko Perkovića, smatramo da jednostavno ona ogledni primjer te lijevo-liberalne politike i smatramo da ona
ne može biti na čelu Vrhovnog suda. I to je naš stav. Kratko i jasno. To nema apsolutno nikakve veze sa mišljenjem HDZ-a ili neke druge političke opcije. Znači, kad bi to bilo tako, onda bi danas Hrvatski suverenisti bili sastavni dio vlade, a nisu niti će biti u ovakvim okolnostima. U kakvim okolnostima bi mogli biti sastavni dio vladajuće većine? Pa gledajte, trenutno znamo koja je vladajuća većina. Vladajuću većinu čini HDZ sa SDSS-om i još određenim partnerima. Mi smo tu opozicija. Mi, ja nemam problem osobno reći za neke stvari koje su dobre i pohvaliti, ali isto tako ne mogu osobno i niti moja politička opcija prihvatiti da budemo u bilo kakvoj kombinaciji gdje je SDSS sastavni dio neke vlade, kako na lokalnoj, tako i na državnoj razini, i tu smo mi jasni i glasni, jer ne možemo poduprijeti i biti u bilo kakvoj poveznici sa strankom čiji ljudi, prvenstveno na lokalnoj razini, Oluju smatraju etničkim čišćenjem, koji se protive muralima koji su postavljeni recimo po općinama oko Vukovara, koji se zahvaljuju samo 12-torici redarstvenika, nemaju ništa na sebi što bi vrijeđali. Ne možemo biti sa strankom koji jednostavno dalje se zalažu za segregaciju djece u osnovnim i srednjim školama i stalno koriste tu već izrazanu frazu zaštite manjina, u biti hrane svoj položaj i održavaju status quo kako bi osobno zadržala određene benefite upravo zahvaljujući takvoj retorici. Tako da tu suradnje apsolutno nikakve ne može biti. Pozicija manjinskih stranaka i zastupnika je ojačana i kroz zadnje izmjene Zakona o lokalnoj samoupravi. Vi ste najavili, odnosno podnijeli ste već ustavnu tužbu. Na temelju čega i što očekujete zapravo od Ustavnog suda? Što vam smeta u tom zakonu? To je ogledni primjer koliko je vladajući HDZ popustio SDSS-u, ja bih rekao na uštrb vlastitog naroda, hrvatskog naroda, prvenstveno nastalo miješanim sredinama. I to je po meni protuustavno i ja očekujem da će Ustavni sud dok raspisivanja ovih dopinskih izbora i potvrditi moje mišljenje, odnosno moju ustavnu tužbu. Naime, o čemu se radi? Velika većina građana zna da u nastalo miješanim sredinama mora biti odgovarajući broj vijećnika te manjine. Recimo u gradu Vukovaru mora biti 6 vijećnika u gradskom vijeću od 19. Ukoliko se taj broj ne ostvari na redovnim izborima, do sada se biralo taj ostatak sa lista koje su već prešle izborni prag, pa to može biti i lista s hrvatskim predznakom da povuče pripadnika Srpske nacionalne manjine ukoliko ga ima, ili ima naravno i predstavnika Srpske nacionalne manjine koji su bili lojalni građani Hrvatske države 1991. godine, hrvatski branitelji itd. Može biti naravno i predstavnici manjinskih stranaka. Međutim, novim izmjenama i dopunama zakona, prvenstveno u prihvaćanju amandmana Milorada Pupovca, Furija Radina i Roberta Jankovića, se omogućilo da ukoliko se ta brojka, recimo u gradu Vukovaru od 6 vijećnika, ne ostvari na redovnim izborima, da se u roku 3 mjeseca raspisuju dopunski izbori i sad ovdje nastaje po meni taj ustavni problem. Na tim izborima se mogu kandidirati samo predstavnici nacionalne manjine i na tim izborima mogu glasovati samo predstavnici nacionalne manjine. Znači, za isto tijelo će predstavnici nacionalne manjine glasati dva puta, recimo za gradsko ili općinsko vijeće, dok će predstavnici hrvatskog naroda glasovati samo jednom. Što znači da se volja većine može nakon tih dopunskih izbora promijeniti i da vi imate sasvim drugačiji sastav gradskog ili općinskog vijeća, birate novog predsjednika vijeća, možete rušiti načelnika, gradonačelnika ili slično. Znači, nekom se omogućilo dvostruko pravo glasa za isto tijelo. To nikad do sad u povijesti moderne hrvatske države nije bilo i to nije u skladu sa Ustavom, znači da nemamo svi jednaka Ustav prava. Ustav ipak dopušta u jednom trenutku, govori da je moguće propisati i dopunske izbore, odnosno dodatni glas dati nacionalnim manjinama. Dodatni glas, ali ne da dva put glasa je za isto tijelo. Znači, gledajte izbore za Sabor, ne mogu glasati dva puta. Znači, o tome se radi. Mislim da ovo nije u skladu sa Ustavom, jer ovdje su prvenstveno evo Hrvati u gradu Vukovar dovedeni u neravnopravni položaj u odnosu na pripadnike srpske nacionalne manjine. I onda se tu mora raditi svakojaka kombinacija da imate toliko predstavnika ove ili one manjine kako bi zadovoljili ove zakonske forme. Tako da mislim da će i nadam se da će Ustavni sud prihvatiti
ovu moju tužbu, jer definitivno ne možemo, nismo u istom položaju. Imate li ikakvih informacija, hoće se to dogoditi prije raspisivanja dopunskih izbora? Ne, nisam dobio nikakve informacije, ali očekujem da bude, jer ukoliko bude moj zahtjev prihvaćen, onda bi značilo da su svi ovi izbori nisu u skladu sa Ustavom. Uh-huh. Znači, definitivno očekujem da će biti prije ovih dopunskih izbora. Jasno. Malo da prokomentiramo sad kad smo krenuli u te međuetničke teme. Bilježimo nove međuetničke incidente u Vukovaru, napadnuto je dijete, je li to na nacionalnoj osnovi. Vi tražite od vlade novi pedagoški standard koji bi razdvojio, koji bi ponovo sastavio razdvojene škole. Nije li to zapravo protivno zakonu o pravima nacionalnih manjina, odnosno zakonu o pravu na obrazovanje i na materinskom jeziku? Kako to mislite postići? Zakon o pravu na odgoj i obrazovanje nacionalnih manjina govori da pripadnici nacionalnih manjina imaju pravo na svoje vlastite odgojno-obrazovne ustanove i na nastavu na svom jeziku i pismu. Ali se može upravo pedagoškim standardom definirati u kojem obujmu će ta nastava se odvijati. Da se vratimo malo unazad. U gradu Vukovaru zadnjih nekoliko godina imate sve učestale incidente na nacionalnoj osnovi. Ovo je bio možda jedan od najgorih incidenata jer je u 7:30 ujutro napadnuto dijete u pekarnici jer je na zaštitnoj maski imalo ništa više doli hrvatski grb. U hrvatskom Vukovaru 2021. godine, u gradu gdje je 2717 osoba dalo svoj život za stvaranje hrvatske države. 30 godina poslije Hrvati moraju razmišljati o tome smiju li nositi svoja vlastita državna obilježja u svojoj državi. Ovo nije bio klasičan sukob među navijačima ili sukob među učenicima koji se već tjednima verbalno sukobljavaju. Jasno, odrastao čovjek napao. Ovo je stvarno bilo najgori incident. E sad, uzrok je po meni prvenstveno u odvojenosti djece u osnovnim i srednjim školama. I reću vam koji je tu najveći problem. Vi danas imate 22 generacije djece od mirne integracije koji žive u istom gradu. Idu u istu školsku zgradu, ali se obrazuju po ovom najvećem modelu odvojenosti, po modelu A. Znači, gdje pripadnici srpske nacionalne manjine imaju cjelokupnu nastavu na svom jeziku i pismu, pripadnici hrvatskog naroda naravno na hrvatskom jeziku i latiničnom pismu i ta djeca međusobno gotovo da nemaju kontakta. Imate 22 generacije koji žive u paralelnom svijetu, koji imaju dijametralno suprotne poglede na Domovinski rat, koji imaju dijametralno suprotne poglede na stvaranje hrvatske države, koji imaju dijametralno suprotne poglede na 1811. recimo 1991. gdje velik dio pripadnika srpske nacionalnosti smatra da je grad oslobođen, a Hrvati smatraju da je grad okupiran. Sad vi meni recite, je li normalno da u jednoj ozbiljnoj državi imate dvije različite povijesti ili dva različita pogleda, službena pogleda na prošlost ili stvaranje hrvatske države. I naravno... Hoćete reći, pa nije službeno, mislim, je li se u tim udžbenicima doista spominje da je grad oslobođen? Sačekajte, ja sam radio 10 godina u prosvjeti, u strukovnoj školi u gimnaziji. Onda dođete u situaciju da poslije kolegice iz nastave na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu uđete u učionicu, ja sam profesor povijesti po struci i piše vam građanski rat u Hrvatskoj 1991-1995. Tko kontrolira što se tamo uči? Neki dan mi kolega pošalje fotografiju iz osnovne škole Borovo, gdje se nastava odvija, znači, samo na modelu A, gdje su svi pripadnici srpske nacionalne manjine, gdje u holu su bili crteži učenika 3. ili 4. razreda, vukovarski vodotoranj sa znakovima rata od granata izranjavan i na njemu trobojnica srbijanska. Sad vi meni recite, je li to model obrazovanja po kojem treba ići pripadnici srpske nacionalne manjine? Ne bi trebao I biti, zato, apsolutno. Upravo zato mislim da bi bilo najbolje da se, i ja ću pokrenuti tu inicijativu, a to je promjena tog pedagoškog standarda, da se omogući taj C model obrazovanja gdje će ta djeca ići zajedno, gdje će pripadnici srpske nacionalne manjine imati dopunsko 5 sati tjedno pravo učiti svoj materinski jezik, svoju povijest, svoju kulturu. Može li se to samo kroz pedagoški standard? Zar ne treba mijenjati Ustavni zakon o pravima nacionalnih manjina? On definira, znači da oni imaju pravo na obrazovanje, ali ne definira do koje mjere u kakvom obliku. Znači ja sam definitivno stava da se može
i mislim da je to jedina svjetla budućnost, znači grada Vukovara i općenito nastala miješana sredina gdje je došlo do velikih ratnih razaranja. Znači, pustimo mi sad priče i floskule Milorada Pupovca koji kaže vi dirate u manjinska prava. Znači, ovim vi zadržavate status quo i želite smrt gradu Vukovaru za buduće, za sve ostale generacije. Znači, mi tamo živimo. Ja vam garantiram da je 90% pripadnika srpske nacionalnosti bi to prihvatilo. Ali ogroman pritisak prvenstveno njihovih lokalnih čelnika da djeca idu u ovakav model obrazovanja. Zašto im je toliko stalo? Mislim, ako gledajte, u pitanju na taj način zadržavaju, jednostavno održavanje kulture. Zadržavaju svoje pozicije identitet. Političke. S jedne strane se boji da bi došlo do gašanja radnih mjesta. Sve se to može riješiti. Može se napraviti jedno prijelazno razdoblje u sljedećih 10 godina da budu i manji razredi, ali mješoviti gdje će se nastava odvijati na hrvatskom jeziku, da se svi profesori ostaju u sustavu i svo tehničko osoblje, da nitko ne završi na ulici, to nije nikom interes, ali da napravimo to jedno prilazno razdoblje za budućnost, znači našeg grada. I mislim da moramo ići u tom smjeru i ukoliko koji iole razmišlja o djeci i njihovoj budućnosti će založiti za to, pa gledajte, vi danas imate u nastavi na hrvatskom jeziku u svakom razredu oko 5% pripadnika srpske nacionalnosti. Nikakvih problema među djecom nema. Apsolutno nikakvih. Zajedno odrastaju i tako će biti onda i u cijelom gradu ukoliko se usvoji ovakav model obrazovanja. Dobro, tamo je u vašem dijelu dosta se pozorno iščekuje i popis stanovništva. Što očekujete od tog popisa? Popis stanovništva zadnji nije uopće pokazao realnu sliku u gradu Vukovaru. A to je, brojka je napuhana izuzetno. Na koji način? Na način da u gradu Vukovaru kao prvo ne živi 28.000 stanovnika. U gradu Vukovaru po svim procjenama živi negdje oko 22.000 stanovnika sa podacima kojima mi raspolažemo. Omjer u nacionalnoj strukturi je drastično drugačiji od onoga što pokazuje popis stanovništva. U kom smislu? U smislu da popis stanovništva pokazuje da pripadnika srpske nacionalne manjine ima 34,8%, a realnost je da ih u gradu Vukovaru živi negdje oko 25%. Potkrijepit ću to i ovim. Taj broj je recimo njihove djece u vrtićima. Čak samo ih je 19% u osnovnim školama, u njihovim smjenama. I dodajmo još ovih par posto što idu u hrvatsku smjenu, dođete do neke brojke od 24-25%. Znači da su se fiktivno prijavljivali, odnosno da su upisivani oni koji su već desetljećima van Republike Hrvatske. U Republici Srbiji prvenstveno, u zapadnoeuropskim zemljama. Znači, nemam ja tu problem. Treba sve one koji nisu u Vukovaru izbrisati iz tog popisa. I onda dođemo u apsurdnu situaciju. Treba li izbrisati i Hrvate koji su na apsolutno, takozvanom ko ne privremenom radu? Ne. Ajmo se držati reda što se tiče Vukovara. Znači, i općenito. Znači, da znamo točno, pa nama je u interesu i svima nama na tom popisu stanovništva u cijeloj Hrvatskoj, da znamo s kojim brojem stanovnika raspolažemo. Na temelju toga ćemo napraviti razvojne strategije u kojem smjeru ćemo ići kao država. Nemojmo varati sami sebe. Hrvatska danas ima možda 3,8 milijuna stanovnika. Znači, o priči da ima preko 4 milijuna nema teoretske šanse. Znači, i sad što sam htio reći? I onda dolazimo u apsurdnu situaciju da će taj popis, ono što je najgore, se pretvorio u političku kategoriju. A trebala biti nas čista statistička kategorija, znači gdje je Milorad Pupovac zahtijevao, a HDZ vladajući prihvatio da omjer popisivača u nacionalno miješanim sredinama mora biti jednak strukturi stanovništva. Zašto? Time se dalo do znanja da se ne vjeruje vlastnim institucijama i time se ponovo otvara mogućnost manipulacije sa popisom stanovništva. I bojim se da će opet biti krivi podaci i da ćemo onda opet imati probleme i oko potencijalne dvojezičnosti u gradu Vukovaru i niz drugih stvari koji u ovom trenutku niti gradu Vukovaru niti široj hrvatskoj zajednici nisu potrebne. Dobro, dvojezičnost u kom trenutku bi bila potrebna s obzirom da također neki zakoni to predviđaju? Zakoni predviđaju da mora preći udio nacionalne manjine u ukupnom stanovništvu više od 33,3%. Popis kaže da su trećina, da. Tako je, da je to prošlo, ali realno stanje da nije. Znači, ali kako ćete se, mislim, ako statistika, dakle službeno država provodi popis stanovništva, što se uopće može? Možete li se na neki način žaliti? Možete li unaprijed utjecati na tu kvotu? Jel postoje uopće, imate li neke alate? Ne, mi smo u više navrata, čim se pojavile te nesretne dvojezične ploče u gradu, reagirali u smislu da smo upozoravali, da su se popisivali ljudi na adresama na kojima, koje ne postoje. Znači, ulica XY broj 83 ne postoji. Ali ima 10 ljudi prijavljenih na toj adresi. I oni su uvedeni u popis stanovnika. Nitko to nije uvažio. Znači, država je priznala i Zavod za statistiku da ima manjkavosti u samom popisu. Mi tražimo ponavljanje popisa u gradu Vukovaru. Nisu to dozvolili. Tako da niti smo mi mogli prihvatiti postavljanje dvojezičnih ploča u gradu Vukovaru ni po kojoj osnovi. Da.
Dobro, evo, približili smo se kraju emisije. Još malo mi prokomentirate budućnost Hrvatskih suverenista. Dakle, ono što zbunjuje i mene već, a pratim politiku, a pretpostavljam i vaše birače. Je. Jeste li vi HKS ili suverenisti ili što zapravo? Evo ovako, Hrvatski suverenisti su nastali prvo kao platforma za euroizbore, gdje su dvije stranke, HRAST i Hrvatska konzervativna stranka, zajedno sa istaknutim pojedincima, određenim udrugama, građanskim inicijativama, stvorili jednu platformu koja se nazvala Hrvatski suverenisti. Ostvaren je izuzetan rezultat od 8,5% na državnoj razini, gdje je Ruža Tomašić ponovno kao najjača eurozastupnica ušla u Europski parlament. Nakon toga smo prvi podržali javno gospodina Miroslava Škoru za predsjedničkog kandidata i uvidjeli smo da bi bilo ono što uvijek bila rak rana desice, najbolje da se to sve objedini u jedno. Znači da ne dolazi do dodatnog cjepkanja tog desnog biračkog tijela i stav je i čelnih ljudi HRAST-a i mene kao čelnog čovjeka Hrvatske konzervativne stranke da tijekom ove godine, vjerujemo tijekom jeseni, ukoliko epidemiološke situacije to dozvole, ove dvije opcije i HRAST i HKS ugasimo, odnosno da ih fuzioniramo i da ostanu samo Hrvatski suverenisti kao jedina politička opcija koja ima sva 4 saborska zastupnika i koja će imati svoj smjer, koja neće se prilagođavati ni vamo ni tamo, koja će imati svoj smjer, koja je u stanju, znači, biti ako treba u datom momentu u opoziciji bez obzira na cijenu s druge strane, jer se zna da se preko nekih stvari ne može prijeći i da mi možemo biti, ajmo reći, ta brana protiv ovoga po meni globalističkog neoliberalnog smjera koji trenutno sve više počinje vladati Hrvatskom i mislim da idemo u tom smjeru. Znači, imamo 4 saborska zastupnika, gospodin Zekanović, gospodin Sačić, Marko Milanović Litre i moja malenkost, i mislim da ćemo kroz ove 3 godine, kroz rad na terenu, kao jedna politička opcija biti prepoznatljivi ljudima i da možemo očekivati puno bolje rezultate nego što su i do sada bili, s kojima smo relativno zadovoljni. I na kako se ta priča o potrebi ujedinjavanja desnice slaže sa onom činjenicom da ste već odmah nakon izbora na koji ste išli zajedno s Domovinskim pokretom se odvojili u klubovima? Ja sam sudjelovao na razgovorima. Gospodin Škoro je to potvrdio. Znači, mi smo u startu definirali da ćemo imati svoj klub. I predstavnici Domovinskog pokreta su to prihvatili. I takav je bio dogovor. Pa nije li to protivno ideji da bi se desnica trebala okupiti? Gledajte, zar nije bolje da imate 2 kluba koja su vrlo slična svjetonazorski, koji imaju duplo više prostora djelovanja pred saborskom govornicom, puno više koristiti medije nego da imate jedan klub, i mislim da je ova bila jedna korektan dogovor između nas i Domovinskog pokreta, što je gospodin Škoro čak i potvrdio da tako je bilo, mislim to nema govora, a ja vjerujem da i u buduće možemo, unatoč što je sad bilo negdje po nekim u ovim lokalnim izborima, po meni zbog manjka komunikacije, da možemo ipak za u buduće graditi jedne kvalitetne odnose kao što smo to pokazali i u prošlosti za predsjednički izbor, prvenstveno gdje smo mi prvi javno podržali gospodina Škoru, a kasnije naravno i na parlamentarnim izborima zajedno nastupili. Tako da ja tu ne vidim nikakav problem. Mislim da je sasvim normalno da postoji 2 kluba, ali slažem se da treba biti 2 političke opcije u smislu da se suverenisti objedine ujedno. Došli smo do kraja današnje emisije. Gospodine Pavliček, hvala vam na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Vama, dragi gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.